Pozdrav, mali biolozi. Kao što ste izglasali na našoj aplikaciji za mobitel, naša sljedeća tema će biti Top 10 gmazova. Pa ajmo započeti. Na 10. mjestu je smeđa zmija. Ona bi jednim ugrizom mogla ubiti do 100 ljudi. Naravno, živi na najotrovnijem kontinentu u Australiji. Stoga, nemojte nikako raditi ovo. Ali što ovo? Pogledajte. This is the fear snake. Come here, mate. The most venomous snake in the world. This is one wild unit. This is the snake you don't want to get tagged by. Because it possesses enough venom to kill 150,000 rats. And who cares? This bloke could have enough venom in one bite to kill 100 blokes my size. Look at the coloration. Beautiful coloration. Hey. Whoa. Settle down, mate. Go. You wouldn't want to take a whack off a snake this size. You can see behind his head, that's his venom gland. Deveto mjesto. Jeste li znali da krokodila imaju u moru? Jeste, ali niste ih nikada vidjeli. Ali stvarno su veliki. Pogledajte. Osmo mjesto zauzima anakonda, koja je sa svojih 9 metara daleko najduža zmija na svijetu. Sedmo mjesto. Koliko je posebna životinja ako smo je nazvali zmaj? Zmaj, što bi to moglo biti? Pa da, to je komodo varan, odnosno komodo zmaj. Šesto mjesto. Zašto ovaj gmaz? Zato. Peto mjesto. Kada idući put šećete pustinjom, pazite gdje stajete. Mogli biste naime nastati na ovog mališana. Četvrto mjesto. Ovo je Jonathan. Jonathan je najstarija kornjača koja je ikada živjela u zatočeništvu. 2006. godine je uginuo u svojoj 183. godini. Jonathan je galapagoška kornjača. I mislim da ova slika govori dovoljno o njihovoj veličini. Treće mjesto zauzima premosnik. Iako nalikuje na guštera, premosnici se ubrajaju u zasebnu skupinu. Tuatara, kako ga Maori nazivaju, znači bodlje na leđima. On je živi fosil i nalazi se na novčićima Novog Zelanda. Drugo mjesto. Žaba Golijat je velika, slon je ogroman, a o plavetom kitu da ni ne pričamo. Ali ove ih životinje sve nadmašuju. Dužinom od 50 metara je najveća ikad živuća životinja. Jedino je problem što je izumrla. To je naime titanosaur. Na ovoj slici možete vidjeti odnos sa čovjekom. Prvo mjesto zauzima bazilisk, gušter sa super moćima. Ne vjerujete mi da gušter može imati super moći? Pogledajte i uvjerite se. Za sada, do slušanja.